Danas je subota, 26. studenog 2017. Upravo koračam dijelom puta Vlaha Bukovca, koji se nalazi na zemljištu, vrhu kojeg je kao vlasnik u zemljišnim knjigama upisana tvrtka Vila Larus. No međutim, još od 2011. po sili samog zakona, vlasnik baš ovog dijela puta Vlaha Bukovca, kao i cijelog Vlaha Bukovca, ne samo ovog dijela, postao je grad Dubrovnik. I po sili samog zakona, jedina je ostala formalna radnja da grad angažira geodeta i da ga naravno nešto plati kako bi on izradio elaborat na temelju kojeg bi grad po snazi samog zakona bio upisan u zemljišnim knjigama kao vlasnik ovog puta uz napomenu da se radi o putu koji je kao javno dobro u općoj uporabi jer je nerazvrstana cesta. U ponedjeljak prije, dakle, 5 dana u gradskoj vijećnici održana je prezentacija izgleda hotela Belvedere 3 prema kojem bi gotovo čitav ovaj dio puta bio zapravo hotelska zgrada. Dakle, ovdje ne bi više bilo puta nego hotelska zgrada. Na upit nekih iz publike zašto se grad ne uknjiži na ovaj put, a u vijećnici je sjedao i sadašnji gradonačelnik, odgovoreno je kako ovo nije prometnica, da u ovom dijelu puta nema auta. Ja ih, evo sada vidim 3. Taj put ide dalje i ja njim koračam. Vidite koliko je to dug put i koliko ja dugo koračam. To je ogroman komad zemljišta. Jedan od najvrednijih nekretnina u cijeloj Dalmaciji. Da se razumijemo, i ovaj zemljani dio također pripada putu Vlaha Bukovca. A nekada, malo dalje, tu je i bila kuća Nikole Barbarića, koja je nestala, srušena kad se gradio Belvedere 2. Tako da od nje nema više ničega, ali put je ostao, evo ga. Zemljani put. Eto.